kogod prema nama raširi ruke svoje, tražeći dobra ovoga svijeta, morat ćemo okrenuti svoja lica od njega. Vrata naših želja su zatvorena, naša srca su sa onima koji nas uče da dajemo, a ne da uzimamo. Svi ljudi su u biti dobri. Njihovo zlo i poročnost je samo privremena. Tama postoji samo zato da bi svjetlost jače zasijala. Jednom će ta svjetlost sve preplaviti i više nigdje neće biti tame.